Naše je ime naš program. A o programu Domovinskog pokreta sve zna njegova urednica, gospođa Branka Lozo. Ovaj program proističe iz našeg iskrenog domoljublja i iz činjenice da povijesno gledano živimo u slavnom i preslavnom trenutku, da 35 godina živimo u samostalnoj, slobodnoj i u svijetu priznatoj državi. Suverenitet koji je Hrvatska tako teško stekla u godinama nastanka države nije na prodaju. Mi čuvamo i branimo svoj suverenitet, nikada ne zaboravljajući zasluge, žrtve, hrabrost, beskompromisnost svih državnika, branitelja, njihovih obitelji, svih onih koji su nam stvorili ovu državu i omogućili ovaj današnji trenutak. Domoljublje i suverenitet. Što još nedostaje da bismo napunili naša srca puninom ushita u ovom trenutku? Tradicionalni, mali, obiteljski život. A je li on doveden u pitanje danas? Nažalost, je. Domovinski pokret identificira sve prijetnje koje ugrožavaju miran i skladan život u blagostanju i slobodi. I tim prijetnjama se oštro i beskompromisno suprotstavlja. Najizraženiju prijetnju, to smo već danas čuli i dobro je, nažalost, znamo, čini demografska propast. Stoga Domovinski pokret predstavlja svoju strategiju demografskog oporavka. Ona sadrži mnoštvo mjera kanaliziranih u tri smjera, a to su zaustavljanje daljnjeg iseljavanja iz Hrvatske, pronatalitetne mjere i povratak iseljenih. Neke od spomenutih mjera odnose se na reguliranje podstanarstva, recimo, olakšica pri kupovini vlastite nekretnine, prometno povezivanje cijele Hrvatske, što bi omogućilo, recimo, naseljavanje sela. Naselimo selo. Potom, revitalizaciju otočkog života, stvarnu pomoć raseljenima po cijelome svijetu za ishodovanje državljanstva i ostale vidove pomoći. Drugo, jednako važno pitanje za očuvanje suvereniteta je nacionalna sigurnost zemlje. Zaustavljanje ilegalnih migracija kao ultimativni zadatak koji nema alternativu. Naša sigurnost je već ugrožena primjenom prve registracije tražitelja azila, čime Hrvatska postaje zemlja deportacije iz svih ostalih zemalja Europe bez ikakvog plana o zbrinjavanju tih azila nakon toga. Druga vrsta nacionalne ugroze prijeti također nekontroliranim i prekomjernim izdavanjem radnih dozvola stranim radnicima, bez nadzora njihova prebivališta nakon što te dozvole isteknu i svih problema koji iz toga proističu. Domovinski pokret zato kaže, strani radnici da, zamjena stanovništva ne. Povrh toga, zalažemo se za uvođenje četveromjesečnog vojnog roka, obaveznog za ročnike, dragovoljnog za ročnice. Drugi vid ugroze nacionalne sigurnosti
je umjetno i podmuklo stvaranje identitetske krize dugogodišnjim sustavnim anacionalnim i protuhrvatskim idejama. Pogibelj prijeti sve malobrojnijem hrvatskom stanovništvu odnarođivanjem putem medija, obrazovnih i kulturnih institucija i općenito u javnom prostoru. A Domovinski pokret tome jednostavno kaže ne. Mi želimo jačanje hrvatskog identiteta i hrvatskih institucija. Mi želimo jedinstveni obrazovni sustav, hrvatske medije i hrvatsku kulturu. Pobrinut ćemo se za pronalazak svih preostalih nestalih u Domovinskom ratu. Ustrajat ćemo na isplati ratne štete Hrvatskoj i svim stradalnicima srpskih logora. Pazite sad, prekinut će se dotacije protuhrvatskim udrugama. Ima još. Hrvatski sabor ponovno će biti pokrovitelj obilježavanja Blajburške tragedije. Sve omalovažavanje hrvatstva, prešućivanje i iskrivljavanje hrvatske povijesti, marginaliziranje hrabrosti, trpljenja i pobjede u Domovinskom ratu danom izbora zauvijek će prestati. Treći vid ugroze nacionalne sigurnosti nadolazi od globalističkih i kvazi zelenih ideja, perfidno uništavajući hrvatsku tradiciju. Domovinski pokret to jasno vidi i kaže bez ustručavanja ne. Mi se zalažemo za očuvanje ljudskih prava, za zaštitu života, djece i obitelji. Stoga odlučno, svi zajedno najavljujemo, Domovinski pokret će provesti deratifikaciju Istanbulske konvencije u najkraćem mogućem roku. S time da se otkazivanje Istanbulske konvencije, kako glasi ta pravna formulacija koju ćemo sprovesti, provodi se isključivo zbog dokidanja promocije rodne ideologije i svih posljedica koje iz te promocije proistječu. Od promicanja LGBT ideja u vrtićima i školama, od omogućavanja istospolnim parovima da udomljavaju i posvajaju djecu, i svega ostalog što je protuprirodno. Zato ćemo mi osnažiti zakon o hrvatskim maticama, jer ne pristajemo na formulaciju roditelj 1 i roditelj 2. Dijete ima majku i oca. Suprotstavljajući se globalističkoj najezdi,
Hrvatska će očuvati svoj identitet i suverenitet i neće pristajati na ukidanje gotovinskog plaćanja, čime nam se sada prijeti. I neće Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji prepustiti upravljanje mogućim budućim pandemijama i krizama. Daljnje krucijalne promjene koje donosi Domovinski pokret odnose se na izborni zakon. Uvest ćemo elektroničko i dopisno glasovanje. Opet ima još. A svaki birač imat će samo jedan glas. S time da će se zastupljenost nacionalnih manjina regulirati u skladu s europskom praksom. Nadalje, razvoj gospodarstva sa smanjenjem vlasničkih udjela države kao glavnim izvorištem korupcije, poticanje proizvodnih investicija, razvojne mjere u poljoprivredi za postizanje prehrambene samodostatnosti, učinkovitija porezna struktura, medicinska i socijalna skrb, mirovinski sustav, demonopolizacija Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, striktno razdvajanje javnog od privatnog zdravstva, jedinstveni obrazovni sustav u cijeloj zemlji, studentski standard, preustroj unutarnjeg državnog uređenja i restrukturiranje tijela izvršne vlasti, reorganizacija pravosuđa i ubrzavanje pravnih postupaka. Sve su to teme koje je Domovinski pokret obradio i za koje donosi svoje prijedloge za poboljšanja. Iz svega toga navedenog proizlazi i Domovinski pokret to jasno uviđa da je potrebna sveobuhvatna nacionalna preobrazba u gotovo svim domenama života. Treba nam unutarnje restrukturiranje domovine. Možemo reći da nam treba katarza na dobrobit svih današnjih i budućih stanovnika Hrvatske. Moje izlaganje ovdje otprilike završava, a umjesto pozdrava dopustite mi još samo jednu jedinu rečenicu doslovno. Domovinski pokret vraća puni dignitet Domovinskom ratu. Hvala. Hvala našem nezaboravnom i nenadomjestivom gospodinu Jimmyu. Dopustite. Samo da spomenem.
spomenem da sam ovaj prekrasan mirisan buket primila u ime sve one djece koja će se ove godine roditi u Hrvatskoj. Hvala. Hoćete li mi vjerovati ako vam kažem da je ovo danas bio moj prvi javni nastup u životu? Ja sam vam zahvalna. Gospođe i gospodo, cijenjeni uzvanici, obratit će nam se i član predsjedništva Domovinskog pokreta, Davor Dretar. Dobar dan svima, prijateljice, prijatelji, sestri i braćo, poštovani gosti i partneri. Prije dva dana kalendarski počelo je proljeće, ali predugo je trajala zima, a traje od 7. stoljeća, kada su Hrvati došli i naselili prostore između Drave, Dunava i Jadranskog mora, kada su primili kršćanstvo i svetome rimskome ocu se zakleli primajući Sveti križ da nikada neće ratovati protiv drugih naroda i da nikada neće napadati druge. I od onda 1300 godina Hrvati stoje na ovom prostoru i brane svoje. A došli su mnogi. I Avari, i Mlečani, i Franci, i Huni, Pesoglavci, a na kraju i Srbi. Ali znali su se Hrvati obraniti. Obranili smo se u svim tim prigodama, ali zima je trajala i dalje. Ponekad bi samo iz tog leda kojim su nas gušili providio pokoji hrvatski cvijet, ali vrlo brzo satrla ga je tuđinova čizma. 90-ih tome smo rekli dosta. 90-ih uz pomoć najboljih, onih za koje sam siguran i sada, kao odgovor jednoj novinarki na ulazu koja me pitala jeste li angažirali statiste, rekao sam joj, gospođo, nismo trebali. Nas je u ovoj dvorani preko 20.000. Jer ako zatvorite oči, osjetit ćete ih ovaj čas među svima nama. Sve one djevojke i žene, sve one mladiće i muškarce i svu onu djecu koji su izgubili svoj život da bi mi danas bili slobodni u slobodnoj Hrvatskoj. Oni su danas ovdje sa nama i bit će zauvijek. Ali niti to im nije bilo dosta. Nakon što smo potirali Bradonju sa Kamom i Šmajserom, došao je drugi Bradonja u štiklama i čipkastim čarapama da nam kaže da on za nas stvara novi svijet u kojem ništa od onoga u što mi vjerujemo i što je nama sveto ne valja, da treba ukloniti naše granice, da treba ukloniti naš nacionalni identitet,
da treba ukloniti našu vjeru, odreći se naše majke, našeg oca. Pa ko ima pravo to od nas tražiti? I zato sam siguran da je nakon 1300 godina došlo proljeće. Jer to proljeće vidim ovdje pred sobom. Vidim to proljeće u svakom članu, u svakoj članici i simpatizeru Domovinskog pokreta i naših političkih prijatelja i suradnika. Dame i gospodo, sestre i braće, budite vi to posljednje hrvatsko proljeće. Izniknite iz tog leda koji nas kuju već stoljećima. Dignimo glavu i pokažimo im da novo hrvatsko proljeće počinje 17. travnja 2024. godine. Izborimo se za Hrvatsku koju ćemo sa ponosom ostaviti našoj djeci. Jer ako nemamo Hrvatsku, prazni smo kao bubanj što ječi i cimbal što zveči. Ako Hrvatsku nemamo, ništa nemamo. Živjela jedna jedina hrvatska domovina. Hvala lijepa. Velikim pljeskom pozdravimo i predsjednika Zagrebačkog domovinskog pokreta, gospodina Igora Peternela. Dragi prijatelji, čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti vas danas u ime Domovinskog pokreta grada Zagreba, grada domaćina ovog velebnog skupa. Mi smo u Zagrebu itekako svjesni ogromne odgovornosti. Ove izbore dočekujemo motivirani, spremni i nikad odlučni da se postigne odličan rezultat. Zagreb snažno doprinosi trima izbornim jedinicama, prvoj, drugoj i šestoj, i to je itekako važno da bi se vidjela ta nacionalna prepoznatljivost samog Domovinskog pokreta. Rekoh već, očekuje nas ozbiljan zadatak, međutim, mi ćemo taj zadatak obaviti sa zadovoljstvom. Govorit ćemo istinu, biti iskreni, i to je naša prednost. To je naša ključna prednost, jer mi smo relativno novi ljudi u politici, imamo dobre namjere, potpuno drugačiju politiku od svih ostalih stranaka, i ono što nas dijeli od drugih stranaka, mi nikome ništa nismo krivi. Mi nismo dovodili HDZ ni SDP na vlast, nismo obilježeni prethodnim lošim vladanjem i ne nosimo hipoteke korupcijskih afera. Ulazimo čistih ruku u ove izbore, sama kampanja će nam biti aktivna, pozitivna, predlagat ćemo nova rješenja za narod i društvo, ali istodobno itekako ćemo isticati ono što nije bilo dobro kod drugih stranaka, kod drugih politika, i objašnjavati građanima vlastite prednosti, ali i ukazivati na mane i prevare svojih suparnika. Nećemo se libiti ukazati da građani moraju znati ono što biraju i da ne mogu ponovo biti prevareni. Ne mogu građani služiti kao smokvin list pojedincima iz drugih stranaka za stvaranje nemoralnih većina, ideoloških moratorija i slične perverzije. Svaka vlada mora imati jasnu ideološku podlogu i sve ostalo je lov u mutnom. Nećemo dozvoliti da nas suverenističkim i protusoroševskim politikama podučavaju oni koji 4 godine nisu učinili apsolutno ništa da bi promovirali takve politike. Skrivali su se od nas, od tih politika, čak i sramili. Mi smo, dragi stranački prijatelji, sebe dokazali. Bili smo u Brezovici, ukazali smo na nedopustivo stanje da se slave partizanski okupatori u zemlji koja nije riješila problem komunizma, koja i dalje drži okupirane stanove i ne želi ih vratiti vlasnicima u centru grada Zagreba,
koje su njihovi preci okupirali. Zemlje koja se ne usuđuje suočiti sa zločinačkim karakterom tog sustava i koja ne želi provesti ni načelnu lustraciju. U Kumrovcu smo bili na istom zadatku. Simbolički smo prekrili bistu Tita kako bi izvali jednu malu provokaciju i kako bi ponovo ukazali na nedopustivo stanje. Također bili smo i na Trnjanskim kresovima gdje su nas današnji vlastodršci, pripadnici sekte, praktički fizički napali. Niti na jednom od tih mjesta, dragi moji stranački prijatelji, mi nismo sreli niti pripadnike Mosta, niti HDZ-a. Nismo ih sretali ni na temama oko migranata, modernih okupatora ili oko osude transrodne ideologije i promocije feticida. Nisu tu sudjelovali zato što su se sramili. Vjerojatno su prespavali, a sada su se probudili. Prepričat ću vam jučerašnju, odnosno prekjučerašnju zgodu u Skupštini grada Zagreba. Sekta Možemo promijenila je ulice hrvatskih pjesnika. Samo ću reći da je jedan od tih pjesnika ubijen 45. u Zagrebu na jedan brutalan način. Nikada nisu pronađeni njegovi posmrtni ostaci. Oni su ih optužili za kolaboraciju s ustaškim režimom. Čak su se posprdno smijali da njihov pjesnički doprinos nije baš bog zna kakav. Istodobno, zaboravljajući, a što sam ih ja upozorio, da Vlado Ranogajac, komunistički tužitelj, krvnik, odgovoran za tisuće smrti i proganjanje, ima ulicu tu na Jarunu, samo kilometar daleko. Znate što mi se dogodilo? Predstavnik, zastupnik SDSS-a, Pupovčeve stranke, cinično mi je dobacio da on nema ulicu zato što je krvnik, već zato što je bio predsjednik Nogometnog saveza. Eto, to je, dragi moji, danas Hrvatska. To je Hrvatska. Mi smo vječna opozicija, mi smo svugdje oporba, a oni su svugdje vlast. SDSS, stranka bez legitimiteta, birana na posebnim listama, je vlast u gradu Zagrebu sa Možemo, a na nacionalnoj razini s HDZ-om. To je naša sudbina i to je ono što mi trebamo promijeniti i to je realnost koju moramo učiniti. Mi možemo samo poručiti svim tim crvenim suparnicima da danas nam više ne mogu ništa, ne mogu nas cenzurirati. Postoje mediji koji su nam skloni, postoje portali, postoje društvene mreže i jednostavno njihova moć više samo tako nestaje. Dragi prijatelji, na kraju ostanimo zajedno, dosljedni, mi nismo zapravo, mi nismo treći put, mi smo jedini put. Radit ćemo marljivo, složno, u okolnostima kakve su nam nametnute. Imamo svoj program, vjerujemo u svoj program, nemojmo imati komplekse i narod će to prepoznati. Vidimo se iza 17. i suočimo se s odgovornošću za Hrvatsku. Hvala vam lijepo. Predsjednik prava i pravde, gospodin Mislav Kolakušić. Pozdravimo ga velikim pljeskom. Dragi ljudi, dragi prijatelji, prije tjedan dana Pravo i pravda je ispunila kongresnu dvoranu Zagrebačkog velesajma. Srce mi je bilo kao planina. Danas Domovinski pokret je ispunio najveću koncertnu dvoranu u Republici Hrvatskoj. Vatroslav Lisinski! Je bilo 1000, danas nas je 2500. Kažu da nas nema, kažu da smo mali.
Ovu sliku niko ne može lažirati. Promoviraju kao jake opcije one koje ne mogu napuniti ni dvorane mjesne zajednice. Ja vam garantiram, mi možemo ispuniti i veliku arenu Zagreb. Mi smo najjača snaga. A zašto smo najjača snaga? Zato što vi vjerujete nama, a mi vjerujemo vama. I niko nas neće pobjediti. Ko smo mi? Ko smo to mi? Mi smo ljudi koje svoje volimo, svoje poštujemo i svoje nikome ne damo. Volimo svoju prošlost. Poštujemo svoju prošlost iznad svega. Živimo u sadašnjosti, realni smo. Želimo u budućnosti živjeti u samostalnoj, suverenoj Republici Hrvatskoj u kojoj se štuju tradicionalne vrijednosti. Volimo svoje obitelji i ne damo ih nikome. Volimo svoja sela, volimo svoje gradove. Volimo svoju Republiku Hrvatsku iznad svega. Ona nam je omogućila miran život i puno ljubavi. U prvom domovinskom ratu oružjem smo obranili svoj teritorij i svoju slobodu. U drugom domovinskom ratu sačuvat ćemo svoju suverenost. Danas više nema podjele na lijevo i desno. Vjerujte mi, u Europskom parlamentu njihovi HDZ i SDP uvijek glasaju isto za iste stvari. Nema razlike između njih. Ovo okupljanje govori da nas ima i da će nas biti još više. Vi vjerujete nama. Znate, pa mi nismo od jučer. Hrabri smo, borimo se, ali vaša podrška i vaša snaga nas čine nesalomljivim. Nas niko neće kupiti, to vam ja garantiram. Nitko! Dragi moji ljudi, dragi prijatelji, idemo do pobjede! Srce mi je kao velebit. Obratit će nam se i profesor emeritus Slobodan Prosperov Novak. Pozdravimo ga pljeskom. Dragi prijatelji, Hrvatice i Hrvati, naša se domovina, kao i u 90. godinama, nalazi u opasnosti. To mi osjećamo. Uza svu radost to osjećamo i znamo da je sada trenutak u kojem zajedno s pjesnikom mogu reći: majstore, ugasi svijeću, došla su ozbiljna vremena. Zbog toga svi koji žele dobro Hrvatskoj znaju jedno, a to je da ovo nije vrijeme za podjele. Oko nas je iritantni, zagađeni moralni okoliš. Nalazimo se na sudbinskoj prekretnici Hrvatske. Mi znamo da nisu mudro iskorišteni svi naši najbolji stvaralački i duhovni potencijali. Znamo i da imamo djelomično zastarjelo gospodarstvo, da imamo poraznu demografiju, da se po našem školstvu među našom djecom šepire neki nedostojni ljudi koji uzbunjuju našu djecu. Ali znamo da se nalazimo na sudbinskoj prekretnici Hrvatske.
Ako se sadašnje stanje, kao što se vidi iz naših govora ovdje, prekine i smjer naše domovine promijeni, mi ćemo vrlo brzo naučiti živjeti, misliti i djelovati na drugi način. Jer mi, Domovinski pokret, smo jedini koji danas u Hrvatskoj imamo snage da moćnima kažemo da nema u našem društvu svemoćnih i da ih neće biti. Mi im zabranjujemo da kriminaliziraju one koji su im izborili slobodni i nezavisni dom, da kriminaliziraju hrvatstvo. Ovdje se dogodilo da je haškom zatvoreniku koji je napisao desetke knjiga o Domovinskom ratu i koji je zbog časti u sudnici ispio otrov, jedna ministrica naplatila pola milijuna eura poreza na šund. Izlazim pred vas jer želim govoriti o vulgarnom ratu koji se na svetom hrvatskom tlu vodi protiv Hrvatske već godinama. To je globalizacijski rat i vode ga oni zbog koji će nas se stidjeti naši potomci ako ih ne zaustavimo. Nećemo dopustiti da se umanjuju zasluge našega naraštaja iz Domovinskog rata. Nećemo im dopustiti da se taj rat briše iz nacionalnog pamćenja. Jer znate, dragi prijatelji, pobjeda je onoliko velika koliko je velik rat. A to znaju oni koji već desetljećima umanjuju našu pobjedu. Preskupa je bila cijena naše nezavisnosti, naše državnosti i njih niko više nikada neće osporiti. Svaki onaj koji se borio i koji se danas bori protiv hrvatske samostalnosti, protiv naše državnosti, onaj koji izlazi iz saborske dvorane dok se o toj samostalnosti odlučuje, onaj koji govori da je zakon o hrvatskom jeziku kretenski, svaki taj ne samo što se bori protiv Hrvatske, nego se bori protiv načela demokratskog i modernog svijeta. Našim političkim elitama ponestao je svaki smisao za hrvatstvo koji oni danas ponižavaju u nekoj svojoj ideji sablasnoj, zeleno, crveno, liberalnog svijeta. U svemu tome oni djeluju jednako, ako ne još strašnije, što je to bilo nekoć u Jugoslaviji. A znate što? Njihova svjetskost nama je neshvatljiva, jer ona staje tamo negdje na utoku Save u Dunav pod Beogradom i tu su oni najsretniji, tu bi oni htjeli ići po upute, tu bi se oni uveli u srpski svijet. U Hrvatskoj je rijetko tko. Reći ću, dragi prijatelji, u Hrvatskoj je rijetko tko danas na svom ljudskom mjestu i to je problem. U nas su još jedino ludost i glupost dobro raspoređeni i savršeno umnoženi. Nad nama stoji optužba da je hrvatski nacionalizam fašistički. Govore nam isto onako kako je govorio Josip Broz. O nama se govori tako i u regionalnoj diplomaciji. Tim se govorom plaši naše susjedstvo, čitav svijet. To su globalističke tlapnje i mrtvorođenčad. Europa se budi i daje svoj glas novom suverenizmu i novoj ideji nacije. Pomisao na naše mrtve, a o tome smo često danas čuli, lijek je za našu žalost zbog trenutnih neuspjeha. Ali njihova žrtva, družica je naše nade i razlog je zbog koje radimo tako da nas se sutra ne bi stidjeli naši potomci. Sve ćemo zato učiniti. Ovi naši mrtvi svoje su ime pridružili vječnoj Hrvatskoj. Hrvatskoj Starčevića i Stepinca i tu dileme nema. Sjetimo se one generacije tada, prije tri desetljeća, mladih, najmlađih ljudi, onih koje ništa nije, osim duboke ljubavi prema domovini, učilo da stanu na mjesta odakle su stali i odakle se branila domovina. Tada, prije tri desetljeća, nikome nisu trebali ni savjeti ni upute. Povijest zna svoj put, a tako će znati i sutra, kad izvan ovih zidova odemo svojim obiteljima, kad odemo svojim prijateljima i Hrvatima koji danas u miru svojih domova čekaju naše poruke. Odmah na početku svoje povijesti mi smo ušli u evropski kulturni krug, pri čemu treba uvijek naglasiti da se to dogodilo na evropski način, za razliku od naših susjeda s istoka i sjevera, čije je povijesno postojanje obilježeno azijskim despotizmom. Naš evropski izbor nema alternative.
On je bio i ostao povezan sa kršćanskim univerzalizmom i mi ćemo sve učiniti da deratificiramo Istanbulsku konvenciju. Pa čujete li kako se ona zove? Istanbulska. Šta može u Istanbulu biti smišljeno u tom duhu? Kako bismo vratili dignitet našim ženama, našim majkama, našim ćerima i dokinuli kontrolu tih stranih prosuditelja i plaćenika. Mi nikome nećemo dopustiti da na čitave epohe naše prošlosti stavlja zastave mržnje. Ne želimo zaoštravati odnose s nikim, ali ne možemo se odreći ni istine, ni svoga ljudskoga dostojanstva. Ja vas gledam u ovoj dvorani i znam da ste većina vas oni koji ste se za svoga života borili za domovinu i koji ste za sobom ostavili jasan znak obilježen čašću. Postoji velika moralna razlika između onih koji su ustali da bi oslobađali svoj ponižavani zavičaj i oni koji su uporabom sile sudjelovali u njegovom osvajanju. Mi nikada nećemo dopustiti da netko ta dva svijeta prikazuje kao jedan isti. Mi ne nudimo neki, i tu ću krenuti kraju, mi ne nudimo neki drugi ili treći put, ni neku novu republiku. Mi nudimo otrežnjenu Hrvatsku, nacionalnu, svjesnu. Mi govorimo o jedinom putu Hrvatske, a to je da se konačno živi u duhu Starčevićevih ideala, da se kroatiziraju svi naši sadržaji, da se tako odgajaju i obrazuju naša djeca i da se tako kroči prema budućnosti. Onoj budućnosti u kojoj nas se neće stidjeti naši potomci, u onoj budućnosti u koju će naša domovina biti Hrvatska Hrvata. Hvala lijepo. S nama je i član domovinskog odbora domovinskog pokreta, gospodin Stipo Mlinarić Ćipe. Hrvatice i Hrvati moji, hvaljen Isus i Marija. Mene samo Hrvatska zanima. Ja sam možda jedan od onih sanjara kakvi više nisu baš u modi. Ali na Hrvatsku sam nepopravljivo zaklet i samo me ona zanima. Ona Hrvatska vjerna svima koji su za nju ikad umirali kako bi mi danas živjeli. I za takvom tragam i takvu hoću. Mene samo Hrvatska zanima, ona koja je vjerna sebi, svojoj kulturi, jeziku, vjeri i običajima. Samo me Hrvatska zanima koja brani svoja sela naspram nečijih drugih sela. Zavjetovana svojoj djeci naspram nečije druge djece, svojoj vjeri naspram stranim ideologijama i vjerama koje nisu naše ni naših otaca. Hrvatska. Hrvatska me samo zanima i zato sam ovdje, jer me mrtvi suborci iz nepoznatih stratišta dozivaju. I kad čujem neki glas bez zvuka, Ćipe, ne govore mi ništa više, ali znam sve. Podsjećaju me na obećanje koje smo jednom i drugom dali. Neću novce, neću stanove ni kuće. Jer ti ni kuće, ni stanovi, ni bankovni računi ne mogu dati čisti obraz i srcu mir, koji ni zašto na svijetu ja ne dam.
Ja pripadam drugoj vrsti. Ja sam od onih sanjara koji se razumiju sa Bušićima, Barišićem, Zadrom, sa Zrinskima, sa svima za čije grobove već 88 godina ne znamo. A s onima čije grobove 30 godina tražimo, morate to znati, ja pričam svaki dan, svaku noć i prestat neću dok ih sve ne pronađem. Nisam od onih porobljenih duša što za vlastitu slavu ili novac se prodaju. Ja sam se, za razliku od njih, već davno potpuno prodao Hrvatskoj. Slagali se sa mnom ili ne, bilo vam to blisko ili strano. I znajte, ma koliko to teško bilo, nemojte me žaliti, jer tko ljubi, uvijek ima zašto živjeti. I zato pokrenimo se, ostvarimo Hrvatsku kakvu smo sanjali, uz Domovinski pokret do pobjede, ustani i ostani. Samo još jednu rečenicu. To je predsjednik Domovinskog pokreta Ivan Penava rekao: Vukovarska Hrvatska, reći ću vam samo dvije stvari. Zaustavili smo Milanovića 2013. godine u koloni sjećanja. Zaustavili smo prošle godine Milorada Pupovca i Andreja Plenkovića. Zaustavit ćemo ih 17.4. na izborima. Siguran sam u to. Zagorje, podigni moj.
Borovo.